Evo, čuli smo da malo iskorištavamo taj potencijal biogoriva, da se većina izvozi. Koliki su nam u stvari potencijali i zašto, evo, recimo, država ne koristi više takvu vrstu goriva? Čuli smo i Plitvice, recimo, koriste za grijanje lože uvijek. Predsjednik Krobioma je prozvao državu da zapravo ona zaostaje, da građani ispunjavaju dio svojih, recimo to tako, podavodnike obveza. Oni koriste pelete, a državne ustanove ne. Posebno mislim da na biomasu. Dakle, tako je. U ovom trenutku, prema podacima kojim raspolažemo, negdje oko 85% od proizvodnje od oko 300.000 tona peleta u Republici Hrvatskoj se izvodi, svega 15% ostaje na domaćem tržištu. I to je zapravo nešto što bi u narednom razdoblju trebalo promijeniti. Kako i na koji način, definitivno jačanje, odnosno širenje svijesti o svim onim dobrim stranama koje nosi potreba peleta, s jedne strane među građanima, to je dobrim dijelom i učinjeno, međutim isto tako i kod uporabe u javnom sektoru. Činjenica da se nije išlo nešto značajnije u tom smjeru do sada, zapravo je, ja mislim, dobra poruka, prije svega javnom sektoru, da promijeni kulturu u ponašanju u kontekstu korištenja biomase. Ova današnja konferencija će vjerojatno je kao jednu poruku upravo imati tu. Što se tiče Plitvičkih jezera koje ste naveli, baš jučer sam imao priliku kontaktirati gospodina Kovačevića na tu temu i Plitvička jezera već sada rade na projektu kojim bi dio svojeg dosadašnjeg energenta koje koriste zamijeniti upravo peletama. Dakle, riječ je o jednom od slučajeva koji će u vrlo skorom vremenskom razdoblju preći na pelete. Kapu moru ili iveru moru? Kapu moru, međutim, kao što znate, sami svaki put započinje prvim korakom. Moja nazočnost danas ovdje na ovoj konferenciji i poruke koje ću odaslati upravo idu u tom smjeru. Dakle, svi moramo promišljati o tome kako i na koji način se orijentirati što je moguće više na obnovljive izvore i koristiti obnovljive izvore. To su komparativne prednosti koje Hrvatska ima. Jel? S jedne strane sunce, s druge strane vjetar, s treće strane isto tako, i biomasa, jel? S obzirom na šumsko bogatstvo koje Hrvatska raspolaže. Potpredsjednik Europske komisije neki dan je u Zagrebu hvalio Hrvatsku da ispunila svoje ciljeve, međutim, evo, malo prije naš europarlamentarac je ustvrdio da je Hrvatska prevarila Europsku komisiju, da zapravo udio obnovljivih izvora nije toliko koliko mi prikazujemo, pogotovo nije što se tiče biomase. Dakle, ja bih rekao da je europarlamentarac prevario sebe, odnosno prevario hrvatsku javnost. Republika Hrvatska ima izuzetno visok udio obnovljivih izvora energije, međutim, to odmah valja istaknuti, treba zahvaliti činjenici da je u proteklim desetljećima na razini energetskog sektora Republike Hrvatske bio prije svega promoviran vrlo velik hidropotencijal. Upravo proizvodnja iz hidroelektrana čini osnovu proizvodnje iz obnovljivih izvora energije i tu Hrvatska nema što skrivati. Dakle, nema tu nikakve varke, nikakve prevare. Ne znamo što je gospodin Škovac. Kaže da je ušlo i ogrjevno drvo koje u biti građani koriste od te obnovljive izvore energije. Dakle, evropska statistika tu je vrlo jasna i u tom kontekstu, ja nemam što skrivati.